obnašao ove dužnosti koje Ljubica nabrajala, ali uvijek sam bio s vama. I ja i kao svi kandidati, svi ljudi iz KSS-a uvijek su bili s vama. I u ratnom vremenu, i u poratnom, i u današnjem vremenu, ali također bit ćemo s vama i sutra. Kako god bilo i što god bilo, kako god se vi odredite, ali mi ćemo uvijek biti s vama. Znali smo u svakim nedaćama, u svakim nevoljama, ali i u dobru, biti s vama. I kad smo se veselili, i kad smo radili i predlagali određene stvari, kako za Krepčić, kako za Drenavu, kako za Gorice, kako za sva druga mjesta, ne bi ni jednu da preskočim, ali smo bili s vama. A iskustava koje vi imate s nama, ja mislim da ih imate puno i da ni jedno od tih iskustava nije loše. Ali ako je loše, treba nam danas reći, večeras reći na svim ovim našim predizbornim skupovima da bi se popravili, da bi bili bolji. Vjerujte u nas, mi ćemo biti i sutra s vama. Radit ćemo ono što vi od nas tražite i radit ćemo ono što je za bolje sutra za Brčko distrikt i za sve nas ovdje koji živimo, da ostanemo i da imamo svoj, kako reći, kruh, da imamo od čega živjeti i ostajati. Bili smo s vama, bit ćemo sutra, ali moramo svi zajedno pobijediti da HSS bude u vlasti Brčkog distrikta i da on predstavlja i Hrvati i sve druge ljude koji su dobre volje da opstanu na ovom prostoru i da idu dalje. Hvala vam još jednom puno i bit ćemo u vlasti. A poslali nas neko, poslali nas se sreće, poslali nas se zgrubila, razgovora nema, poslali nas se zgrubila, razgovora. Yeah.